Dijana Kovač istrgnula je ček od 5 milijuna eura iz ruke Ivana Novaka i rastrgala ga na pola pred njegovom 8-godišnjom kćeri. Ljudi poput vas ne dolaze ovamo s ovakvim novcem, prosiktala je, mjereći ga pogledom od glave do pete kao da je nešto što je strugala s cipele. Zatim je nazvala policiju da prijavi prijevaru. Ivan je privukao Anu bliže sebi i mirno rekao Dijani da je upravo napravila najskuplju grešku u svojoj karijeri. Dok ga je zaštitar vukao prema izlazu, u banku je ušao Dijanin nadređeni, ugledao rastrgani papir na podu i probljedio. Gospodine Novak, rekao je. Zašto? Ali prije nego što uđemo u to, ako vas se ovakve priče dojmljuju, slobodno se pretplatite da ne propustite sljedeću. Sada se vratimo na početak. Ivan Novak je davno naučio da svijet o čovjeku donosi zaključak i prije nego što on izusti riječ. Imao je 42 godine. I posljednjih 6 godina sam je odgajao kćer u maloj kući na rubu Lipovog dola, mirnog mjesta gdje nitko dvaput ne pogleda njegov stari automobil ili jaknu koju je nosio još otkad se Ana rodila. Njegova supruga ostavila je oboje radi života s drugim muškarcem u drugom gradu, a Ivan je jednostavno nastavio dalje jer nije bilo druge opcije koja bi imala smisla. Vozio je Anu u školu svako jutro, kuhao večeru svake noći i nikada nije propustio priredbu ili roditeljski sastanak, čak ni kad ga je posao držao budnim do 2 ujutro. Nitko u Aninoj školi nije znao da je čovjek koji dolazi u izbljedjeloj jakni od nule izgradio Novak Capital Group, tvrtku koja upravlja milijardama. Ivan je to tako i želio. Nije htio da njegova kći odrasta vjerujući da novac čovjeka čini važnim ili da se vrijednost čovjeka može pročitati s etikete njegova kaputa. Nosio je isti sat već 10 godina, vozio isti rabljeni automobil koji je kupio i svoj je uspjeh tiho spremio u pozadinu običnog života, vidljivog samo onima kojima je to zaista trebalo znati. Tog jutra na njegov je račun stigao ček od 5 milijuna eura. Prihod od ranog udjela koji je prodao u tehnološkoj tvrtki, o kojoj većina ljudi nije ni čula sve dok nije dospjela u naslove. Ivan je već znao kamo taj novac ide. Polovica bi otišla u fond za Aninu budućnost, netaknut dok ne bude dovoljno stara da shvati što on znači. Druga polovica trebala je pokrenuti stipendiju za djecu koju odgaja samo majka ili samo otac, onu vrstu obitelji koju je razumio bolje od većine, jer je proživio svaku verziju iscrpljenosti koja dolazi s time. Poveo je Anu sa sobom jer su imali plan za ostatak dana, onaj o kojem je pričala još od doručka. Prvo banka, zatim knjižara, pa večera u slastičarnici na Ilici koju je voljela. Trebalo je to biti najlakše stajanje tog poslijepodneva, formalnost, prije nego što se dvoje njih vrate tome da budu otac i kći, a ne osnivač i ovisnica o njemu. Nitko od njih dvoje nije očekivao da će posjeta trajati dulje od 10 minuta. A Ivan je čak obećao Ani da može odabrati 3 knjige umjesto uobičajene jedne jer je bio dobre volje. Ušli su u podružnicu banke Sloga u Lipovom dolu, nedugo prije zatvaranja. Ivan je ondje bio klijent 15 godina, još otkad se Ana rodila. Još otkad Novak Capital nije imao ime koje bi itko prepoznao izvan uskog kruga ulagača. No žena za voditeljskim stolom tog dana, Dijana Kovač, u tu se podružnicu preselila tek nekoliko tjedana ranije. Nije znala njegovu povijest, nikad nije otvorila njegov račun i nije imala pojma da je čovjek u iznošenoj jakni bio stalni gost u knjigama te zgrade više od desetljeća prije nego što je ona uopće kročila unutra. Dijanine oči prešle su preko Ivana čim je ušao, zatim na Anu, pa na auto koji je parkirao vani. Drugi klijenti koji su ulazili u doteranim odjelima bili su pozdravljeni čim bi stigli do šaltera. Ivan i njegova kći stajali su čekajući dok su 3 blagajnice mirovale. Nijedna ih nije pozvala da pomogne. Ana je povukla oca za rukav i tiho upitala zašto im nitko još ne pomaže. Ivan joj je rekao da bude strpljiva, da se nikad ne isplati o ljudima misliti najgore prije nego što učine bilo što čime bi to zaslužili. Kad je Ivan konačno stigao do šaltera, položio je ček i zamolio da ga uplate na račun koji je vodio 15 godina. Broj na čeku odmah je privukao pozornost blagajnice. I za nekoliko sekundi Dijana je već stajala iza šaltera osobno. Umjesto da otvori njegov račun ili provjeri povijest vezanu uz njegovo ime, nešto što bi svaki voditelj mogao učiniti za manje od minute, počela ga je ispitivati odakle mu novac, glasom dovoljno glasnim da ga čuje pola čekaonice. Ivan je odgovorio na svako pitanje bez gubljenja pribranosti. Predao je osobnu iskaznicu s karticu banke, broj računa i dokumentaciju kojom se potvrđuje prodaja njegovih dionica.
Ponudio je da Dijana sama nazove banku izdavateljicu, kako bi sve provjerila u roku od nekoliko minuta. Bilo je to, po svakom razumnom mjerilu, više nego dovoljno za transakciju koja uopće nije trebala potrajati. Dijana je pogledala dokumente, a da ih zapravo nije ni pogledala. Rekla je Ivanu da čovjek koji nosi ček od 5 milijuna ne bi vozio takav auto niti nosio takav kaput. Mlada blagajnica po imenu Marija Vuković ponudila se da sama obavi provjeru, ali Dijana ju je prekinula prije nego što je stigla dohvatiti telefon, naredivši joj da se vrati na svoje mjesto tonom koji nije ostavljao prostora za raspravu. Dotad je nekoliko klijenata primijetilo napetost koja se stvara na šalteru, a neki su već izvadili telefone da snimaju. Jedan je čovjek dovoljno glasno rekao, da to čuje i Ana, kako je moguće da takav čovjek koristi vlastitu kćer da bi prijevara izgledala uvjerljivije. Nitko u čekaonici nije se usprotivio tom komentaru. Samo su nastavili držati telefone podignute, čekajući što će se dogoditi dalje. Anina ruka pronašla je očevu i čvrsto je stisnula, njezino ranije samopouzdanje odjednom je isparilo. Ivan je zadržao miran glas i još jednom zamolio Dijanu da nazove banku izdavateljicu prije nego što ovo ode dalje. Njegova smirenost kao da ju je samo dodatno izazvala. Pred blagajnicama, zaštitarem i svim klijentima koji su i dalje snimali, Dijana je izjavila da je ček lažan, iako nije provjerila ni jedan njegov detalj. Ivan ju je smireno podsjetio da rukuje zakonitom imovinom klijenta i da dobro razmisli o sljedećem koraku, nadajući se da će upozorenje sjesti prije nego što stvari odu predaleko. Dijana je to upozorenje protumačila kao prijetnju. Zgrabila je ček sa šaltera, pogledala Ivana ravno u oči i rekla mu da ljudi poput njega ne dolaze ovamo s 5 milijuna. Zatim ga je rastrgala na pola, pa na još manje komadiće, i pustila da padnu na pod pred njegovim nogama pred očima njegove kćeri. Čekaonica je utihnula. Ana se sagnula kao da će pokupiti rastrgane komadiće, ali Ivan ju je nježno zaustavio, ne dopuštajući svojoj kćeri da klekne na pod kako bi skupila ono čime ju je netko upravo ponizio. Pogledao je Dijanu i ne podižući glas rekao joj da je upravo napravila najskuplju grešku svoje karijere. Dijana je nazvala policiju i dojavljivaču rekla da muškarac koristi lažne dokumente, prijeti osoblju i odbija napustiti prostorije. Zatim je naredila Damiru Kolariću, zaštitaru podružnice, da izvede Ivana van. Damir je oklijevao trenutak prije nego što je zakoračio naprijed, nesigur zašto mora izvesti čovjeka koji nije učinio ništa osim što je mirno stajao za šalterom. No izravna zapovjed nadređene pred punom čekaonicom svjedoka nije mu ostavljala mnogo prostora za prigovor. Ana je gledala u oca dok se zaštitar približavao, oči širom otvorene od straha koji nijedno 8-godišnje dijete ne bi trebalo osjetiti u banci jednog običnog poslijepodneva. Ivan je stisnuo njezinu ruku, tiho joj govoreći da će sve biti u redu dokle god ostane blizu njega. Ivan je razumio u kakvom se položaju nalazi. Mogao se opirati i riskirati da loša situacija postane opasna dok Ana stoji pored njega. Ili je mogao ostati miran i pričekati da istina sustigne trenutak. Odabrao je ne suprotstaviti se naredbi, ali je isto tako odbio izaći kroz vrata prije nego što netko potvrdi ono što je već znao da je istina. Pogledao je dolje, na rastrgane komadiće papira razasute po podu, ostatke stipendijskog fonda koji nije ni stigao zaživjeti, i osjetio kako se nešto u njegovim prsima stvrdnjava, nešto što nije imalo veze s ljutnjom. Bilo je to bliže sigurnosti. Negdje u posljednjih 10 minuta, ovo je prestalo biti o čeku od 5 milijuna i počelo biti o svakoj pretpostavci koju je čekaonica puna stranaca donijela o njemu prije nego što je izustio i jednu riječ. Držao se te misli, dok mu je Damirova ruka počivala na ruci, i dopustio je da ga polako, korak po korak, odvede prema vratima. S Anom prislonjenom uz svoj bok, Damirov stisak ostao je lagan na Ivanovoj ruci dok su se kretali prema staklenim vratima, ali Ana nije mogla prestati gledati unatrag, prema rastrganim komadićima čeka razbacanim po podu. Podigla je ruke i objema rukama obgrlila očev struk, pritisnula lice uz njega i tihim glasom zamolila zaštitara da ga ne odvodi. Damiru se stegnula čeljust, ali je nastavio hodati, razapet između voditeljičine naredbe i onoga što su mu vlastite oči jasno pokazivale. Dijana je viknula iza šaltera, naredivši jednoj od blagajnica da zadrži Anu kako djevojčica, kako je to nazvala, ne bi ometala djelatnika banke u obavljanju posla. Bio je to prvi trenutak kad je Ivanova smirenost napukla. Podnio je optužbe o čeku, uvrede o autu i kaputu,
čak i poniženje gledajući kako se njegov vlastiti novac trga pred strancima. No čim je netko spomenuo da bi netko mogao dodirnuti njegovu kćer, glas mu se posve promijenio. Rekao je blagajnici, tonom koji nije ostavljao prostora za pregovor, da nitko ne smije dići ruku na Anu. Dijana je to odmah iskoristila, rekavši okupljenoj gomili da njegova nagla žestina dokazuje upravo onu vrstu agresije na koju ih je upozoravala otkako je ušao kroz vrata. Ne brini dušo, rekao je Ivan tiho svojoj kćeri. Shvatio je u tom trenutku da se svaka riječ koju izgovori i svaki njegov pokret promatra kroz prizmu koja je već odlučila tko je on prije nego što je uopće progovorio. Spustio je glas, držao ruke vidljivo uz tijelo i privukao Anu, dovoljno blizu da stoji uz njegov bok, a ne blizu zaštitara koji je došao po njega. Zapanjilo ga je koliko se brzo očev instinkt da zaštiti dijete može izokrenuti u dokaz protiv njega. Proveo je 6 godina gradeći Ani život u kojem ga nikad nije morala vidjeti kako gubi pribranost. A sada je stranka iza bankovnog šaltera prekrajala tu istu zaštitničku ljubav u nešto opasno, jednostavno zato što joj je to odgovaralo priči koju je već odlučila ispričati o njemu. Marija se ponovno oglasila, po drugi put otkako je sukob počeo. Podsjetila je Dijanu, koliko god mirno je mogla, da Ivan nikome nije prijetio i da bi jedan poziv banci izdavateljici razriješio cijelu stvar za nekoliko minuta. Dijana se okrenula prema njoj, prijeteći da će je odmah otpustiti ako progovori i riječ pred klijentima koji su i dalje snimali. Marija se nije posve povukla, ali je prestala govoriti, svjesna da gubitak posla nikome ne bi pomogao, a ponajmanje čovjeku koji stoji pored svoje uplašene kćeri. Bacila je pogled prema Ivanu i nešto u njezinu izrazu lica odavalo je da mu vjeruje, čak i ako to nije mogla naglas reći bez rizika za vlastito radno mjesto. Marija je u toj podružnici radila nešto više od godinu dana i vidjela je Dijanu kako otpravlja više od jednog klijenta na način koji joj nikad nije sjeo. Svaki put si je govorila da nije njezino mjesto da nešto kaže, da bi propitivanje voditeljice riskiralo više nego što vrijedi. Stojeći ondje i gledajući kako se Anino lice grči, shvatila je da ono što si je dotad govorila više ne drži vodu. Klijenti koji su sve snimali telefonima nastavili su snimati. Nitko nije spustio telefon da progovori. Nitko nije stao između Dijane i obitelji koju je rastavljala usred jednog utorka poslijepodne. Htjeli su spektakl, ali nitko nije htio biti prvi koji će nešto riskirati stajući uz stranca kojeg dotad nikad nisu upoznali. Ana je pogledala oko sebe, po svim podignutim telefonima i oborenim pogledima, i upitala oca glasom tek dovoljno glasnim da se čuje. Hoće li itko reći da nije učinio ništa loše? Nekoliko ljudi odvratilo je pogled kad je to rekla. Nitko joj nije odgovorio, nitko se nije pomaknuo. Ivan je osjetio kako mu ta tišina teže sjeda u prsa nego bilo što je Dijana rekla. Jer je gledajući kćerino lice shvatio da uči nešto o svijetu što nijedno 8-godišnje dijete ne bi trebalo učiti u čekaonici banke jednog običnog poslijepodneva. Shvatio je, stojeći ondje sa Ninom rukom čvrsto u svojoj, da ovo više nije bilo samo o 5 milijuna. Ni čak o njegovu vlastitom dostojanstvu. Njegova je kći gledala kako cijela prostorija samom šutnjom pristaje da se nepravda koja se događa pred svima ne mora ničim spriječiti. Ta ga je misao pogodila jače od bilo koje optužbe za prijevaru i zapitao se kakvu će pouku Ana ponijeti iz te zgrade ako se ništa ne promijeni prije nego što stignu do vrata. Damir je počeo voditi Ivana i Anu prema staklenim vratima na ulazu. Ruka mu je i dalje počivala na Ivanovu ramenu, a ne stiskala ga. Kao da neki dio njega nije htio raditi ono što je radio, čak i dok je to radio. Čekaonica je utihnula, osim mrmljanja klijenata koji su i dalje snimali čekajući kako će se prizor završiti, i tihog zujanja stropnih svjetiljki koje su odjednom zvučale preglasno. Ivan je brojao korake prema vratima, onako kako je ponekad brojao udisaje tijekom teških pregovora, navika koja mu je držala da ne odjuri prema bijesu. Anina mala ruka ostala je čvrsto omotana oko dva njegova prsta i osjećao je kako drhti, iako je prestala plakati negdje u posljednjoj minuti. Rekao si je da je, što god se dogodilo iza tih vrata, najvažnije da ona ostane blizu i mirna, a sve ostalo moglo se razriješiti poslije. Dijana ih je promatrala kako odlaze, prekriženih ruku, očito zadovoljna da je stvar riješena kako treba, ne znajući da čovjek koji hoda prema izlazu drži u rukama veći utjecaj nad budućnošću njezine podružnice nego što je mogla i zamisliti 10 minuta ranije.
Baš u tom trenutku vrata su se otvorila i unutra je ušao Zoran Petrović, s kožnom torbom u jednoj ruci i opuštenim držanjem čovjeka koji očekuje mirni sastanak kasno poslijepodne. Zoran je bio regionalni direktor za istočnu regiju banke Sloga i u tu je podružnicu došao upravo kako bi se sastao s Ivanom nakon radnog vremena, podalje od pozornosti koju bi javni sastanak mogao privući. Njih su dvojica bili u završnoj fazi dogovora vrijednog 750 milijuna eura između banke i Novak Capital Grupa, dogovora koji je bio u pripremi mjesecima i trebao je biti zaključen unutar tjedan dana. Zoran je napravio 2 koraka unutra prije nego što je shvatio što gleda. Ivan Novak, čovjek s kojim se cijeli sat spremao sastati, stajao je s rukom zaštitara na ramenu, dok se njegova kći u suzama grčevito držala uz njega. Komadići papira bili su razasuti po podu blizu njegovih nogu, i Zoranu nije trebalo da mu itko objasni što su nekoć bili. Torba mu je ispala iz ruke i tresnula o pod. Nakratko je samo stajao i pokušavao obraditi razmak između sastanka koji je očekivao i prizora koji se zapravo odvijao pred njim. Pogled mu je putovao od rastrganog papira do Aninog suznog lica, pa do samog Ivana. Zatim je izgovorio 2 riječi koje su promijenile cijelu temperaturu prostorije. Gospodine Novak, rekao je Zoran, glasom koji je odjeknuo čekaonicom sa autoritetom, zbog kojeg se svaka glava okrenula. Damir je odmah pustio Ivanovu ruku, povlačeći se korak unatrag kao da je rame koje je držao odjednom postalo nešto na što nema pravo. Dijana je krenula prema Zoranu i brzo počela objašnjavati kako je upravo spriječila ono što je smatrala pokušajem prijevare od 5 milijuna. Zoran ju je dugo gledao prije nego što ju je upitao ima li uopće predodžbu tko je čovjek koji stoji pred njom. Dijana je otvorila usta da odgovori, pa ih ponovno zatvorila, jasno shvaćajući po prvi put da pitanje nije bilo retoričko. Pogledala je Ivana, zatim Anu, pa opet Zorana, tražeći neku verziju posljednjih 10 minuta koja bi još imala smisla u svjetlu onoga što se događalo. U čekaonici su klijenti, koji su posljednjih nekoliko minuta snimali navodnog kriminalca, spustili telefone tek toliko da razmijene zbunjene poglede. Znači li to da je cijela stvar bio nesporazum? Prošaptala je jedna žena kraj ulaza čovjeku pored sebe. Nitko joj nije odgovorio, jer nitko još nije shvaćao koliko je zapravo velik taj nesporazum bio. Pred svim klijentima koji su još bili u čekaonici, Zoran je objasnio da je Ivan Novak osnivač Novak Capital Grupa, jednog od najvećih institucionalnih klijenata koje banka trenutno ima. Objasnio je da je Novak Capital u završnoj fazi dogovora od 750 milijuna eura s bankom Sloga i da je Ivan jedina osoba ovlaštena odobriti ili odustati od tog dogovora. Ček od 5 milijuna, dodao je, posve je zakonit. Banka izdavateljica poslala je potvrdu još tog istog jutra. Potvrdu koju Dijana nikad nije provjerila prije nego što je odlučila što misli o čovjeku za svojim šalterom. Zoran se zatim okrenuo Ani, spustio se na njezinu visinu i osobno joj se ispričao za sve što se dogodilo u banci koja nosi njegovo ime na natpisu. Bio je to malen gest, ali prvi put otkako su ušli kroz vrata netko je Ani govorio kao da njezin strah nešto znači. I ona je pogledala oca kao da provjerava je li sigurno povjerovati mu. 2 riječi bile su dovoljne da se sve preokrene. Klijenti koji su snimali spustili su telefone, iako ni jedan od njih nije obrisao snimku iz džepa. Blagajnice koje su stajale smrznute iza šaltera razmjenjivale su nelagodne poglede. Neke su odjednom pronašle razlog da se pretvaraju kako su zauzete papirologijom umjesto da bilo kome pogledaju u oči. Dijana, po prvi put otkako je sukob počeo, nije imala što odmah reći. Isti čovjek koji je glasno optužio Ivana da koristi vlastitu kćer da bi prevara izgledala uvjerljivije sada je stajao blizu vrata, promatrajući svoje cipele, ne trudeći se ispričati ili čak pogledati Ivana u oči. Ana ga je također primijetila i Ivan je osjetio kako mu se stisak lagano pojačao na ruci, kao da je prepoznala glas i bez izravnog pogleda prema čovjeku kojem je pripadao. Dijana je popravila sako i pročistila grlo kao da bi sama pribranost mogla poništiti posljednjih nekoliko minuta. Ipak se brzo pribrala, no umjesto da preuzme odgovornost, ustvrdila je da je Ivan djelomično kriv za cijeli incident. Tvrdila je da bi se čovjek koji nosi 5 milijuna trebao pravilno odjenuti, ili se barem predstaviti čim uđe kroz vrata, kao da je teret sprječavanja vlastitog poniženja ležao na njemu, a ne na njoj. Ivan ju je, ne podižući glas, upitao treba li klijent biti bogat ili poznat da bi zaslužio osnovnu pristojnost.
Dijana je odgovorila da je samo slijedila proceduru, ponovivši tu riječ 2 put, kao da će je učestalim izgovaranjem učiniti istinitom. Zoran je pokazao prema rastrganom papiru i dalje razasutom po podu i zatražio od nje da imenuje točnu proceduru koja voditelju podružnice daje ovlast uništiti zakonito vlasništvo klijenta pred njegovim djetetom. Ne postoji takva procedura, Dijana, rekao je Zoran odsječno. Nikada nije ni postojala. Dijana je pocrvenjela i počela ponovno spominjati protokol prije nego što se zaustavila, svjesna da ju je ta riječ već jednom iznevjerila. Dijana je posrnula u traženju odgovora i nije ga našla. Osvrnula se po čekaonici, po blagajnicama koje joj nisu htjele pogledati u oči, po klijentima koji su i dalje držali telefone, i po prvi put shvatila da joj nitko u prostoriji neće pomoći izaći iz kuta u koji se sama zatjerala. Nije mogla odgovoriti na Zoranovo pitanje. Umjesto toga, ponovno je skrenula, ovaj put optužujući Ivana što je uopće doveo kćer u banku, sugerirajući da je njezina prisutnost cijelu situaciju učinila emotivnijom nego što je trebala biti. Taj je komentar bio trenutak kad je Ivan prestao Dijani davati ikakvu korist sumnje, i nešto u njegovu izrazu lica natjeralo je čak i Zorana da napravi pola koraka unatrag. Zoran je Dijani naredio da odmah preda svoju identifikacijsku iskaznicu i ključeve, i uputio je da ne dira svoje računalo ni telefon ni pod kojim uvjetima. Svaka datoteka i svaka bilješka vezana uz njezin šalter tog dana bit će sačuvana za internu istragu, rekao joj je pred svima koji su još stajali u čekaonici. Glasom koji je nosio konačnost odluke koja se neće poništiti ispričavanjem. Dok je pozornost ostala usmjerena na Ivana i Zorana, Dijana se tiho ušuljala iza svog terminala i pokušala izbrisati internu bilješku koju je nekoliko minuta ranije dodala na Ivanov račun, onu koja ga je opisivala kao prijetećeg klijenta s visokim rizikom prijevare. Prsti su joj brzo letjeli po tipkovnici, kao da vjeruje da se stvar još može počistiti, ako dovoljno brzo djeluje. Marija je krajičkom oka primijetila taj pokret i prešla čekaonicu prije nego što je Dijana stigla dovršiti brisanje, čvrsto stavivši ruku na tipkovnicu i zaustavivši brisanje na pola pokreta. Rekla je Dijani jasno da bilješka mora ostati točno gdje jest, a zatim se okrenula Zoranu i obavijestila ga da su sigurnosne kamere podružnice snimile cijeli incident iz više kutova, uključujući trenutak kad je Dijana rastrgala ček predanom. Dijana je probljedila na spomen kamera, kao da je posve zaboravila da je cijela razmjena snimana od trenutka kad je Ivan ušao kroz vrata. Zoran je Dijanu otpustio na licu mjesta, ondje u čekaonici, pred istim klijentima koji su je manje od 10 minuta ranije gledali kako trga ček. Dijana je zamolila da razgovaraju nasamo u uredu, ali Zoran je to izravno odbio. Rekao joj je jasno da je ponizila gospodina Novaka javno i da će za to odgovarati pred istim ljudima koji su to i vidjeli, a ne skrivena iza zatvorenih vrata gdje bi posljedice mogle tiho nestati. Okrenuvši se prema Damiru, Zoran je pristupio mjerenije. Priznao je da snimka pokazuje kako Damir nikad nije upotrijebio silu prema Ivanu i da ga je pustio istog trena kad je Zoran progovorio. Suspendirao ga je do potpune revizije umjesto da ga odmah otpusti, rekavši mu da će im to vrijeme dati priliku da obojica jasno pogledaju snimku prije nego što odluče o bilo čemu trajnom. Damir je kimnuo, ramena su mu klonula od nečega između olakšanja i srama. Tiho je priznao da je trebao propitati Dijaninu naredbu čim je izdana, umjesto da je jednostavno posluša samo zato što je došla od nekoga iznad njega. Osjećao sam da nešto nije u redu, rekao je više za sebe. Samo nisam dovoljno vjerovao tom osjećaju da to naglas kažem. Ivan, i dalje držeći Anu uz sebe, otkrio je da nema više ljutnje za zaštitara koji je barem imao pristojnosti oklijevati prije svakog koraka, za razliku od žene koja mu je to naredila. Policija je stigla nedugo nakon toga, odgovarajući na poziv koji je Dijana ranije uputila, opisujući muškarca imena Ivan Novak kako pokušava prijevaru i prijeti osoblju. 2 su policajca ušla, promatrajući čekaonicu. I na trenutak je Ivan osjetio isto stezanje u prsima koje je osjetio kad je Damirova ruka prvi put dotaknula njegovu, refleksno stezanje pred još jednim krugom pretpostavki prije nego što mu itko postavi i jedno pitanje. Zoran je pokušao objasniti da je prvotna prijava lažna, ali policajci su i dalje morali sastaviti izvještaj o incidentu jer je Dijanin prvotni poziv već bio zaveden kao službena pritužba prije nego što je itko ispravio zapis. Jedan se policajac ispričao zbog neugodnosti dok je uzimao Ivanovu izjavu,
priznajući ispod glasa da je poziv dispečeru cijelu situaciju prikazao mnogo ozbiljnijom nego što su vidjeli pred sobom. Ivan je izdržao cijelo ispitivanje s Anom i dalje priljubljenom uz sebe, mirno odgovarajući na svako pitanje. Iako je cijeli postupak djelovao kao formalnost koja odugovlači poniženje koje je trebalo završiti čim je Zoran ušao, davao je kratke i činjenične odgovore, ne dopuštajući da mu frustраcija prokuri u nešto što bi policajci mogli protumačiti kao uzrujanost. Marija je bez oklijevanja dala svoj iskaz policiji, opisujući točno što je vidjela i čula od trenutka kad su Ivan i Ana prvi put ušli kroz vrata. Govorila je jasno i nije ublažavala ni jedan detalj, uključujući trenutak kad je Dijana zaprijetila da će je otpustiti zato što je ponudila da uputi jedan jednostavan poziv. Nekoliko klijenata koji su snimali sukob također je pristupilo, predajući snimke koje su jasno pokazivale što je Dijana rekla i učinila od trenutka kad je ček stigao na šalter do trenutka kad je pao na pod u komadićima. Nekoliko ih se ispričalo Ivanu izravno dok su čekali, priznajući da su trebali nešto reći čim je ispitivanje počelo, umjesto što su samo posegnuli za telefonima. Jedna 10-sekundna snimka koja je prikazivala Dijanu kako trga ček i pušta komadiće da padnu pred Ivanove noge dok Ana gleda, dospjela je na internet prije nego što je policija uopće dovršila uzimanje izjava u podružnici. Do trenutka kad su Ivan i Ana napokon te večeri izašli iz zgrade, snimka je već imala 1000 pregleda, broj koji će se do jutra višestruko umnožiti. Unutar nekoliko sati snimka se proširila daleko izvan Lipovog Dola, dosegnuvši gotovo preko noći nacionalnu pozornost. Terenska vozila televizijskih ekipa počela su se pojavljivati ispred podružnice u Lipovom Dolu i prije zalaska sunca, a novinari su stajali ispred istih staklenih vrata kroz koja je Ivan bio izveden manje od dana ranije, postavljajući pitanja svakome tko je bio voljan govoriti pred kamerom. Novinari su ubrzo otkrili da je Ivan samohrani otac koji je 6 godina sam odgajao kćer i da je 5 milijuna koje je Dijana rastrgala trebalo pokrenuti stipendiju za djecu koju odgajaju samohrani roditelji, poput njega samog. Na internetu su se pojavile stare fotografije Ivana kako dovodi Anu u školu, uz izjave Sueta koji su ga opisivali kao tihog, privatnog čovjeka koji nikad nikome u Lipovom Dolu nije spomenuo veličinu svoje tvrtke. Suprotnost između onoga čemu je novac zapravo bio namijenjen i načina na koji je vlasnik novca bio tretiran, samo je produbila javno ogorčenje koje je raslo sa svakim novim dijeljenjem i svakim novim naslovom. Komentatori su danima raspravljali o snimci. A fraza koju je Dijana izgovorila za šalterom, da ljudi poput njega ne dolaze s 5 milijuna, ponavljala se na svakom većem mediju sve dok je nije bilo moguće izbjeći. Lokalne televizijske postaje puštale su 10-sekundnu snimku u svakoj emisiji tog tjedna. Često nakon nje slijedile su rasprave gostiju o tome što ona otkriva o odnosu banaka prema klijentima. Neki su mediji pronašli Dijaninu prošlu radnu povijest, otkrivši pritužbe iz ranijih godina koje nikad prije tog tjedna nisu izašle iz interne dokumentacije. Dionice banke Sloga počele su padati čim se snimka proširila, a uprava banke sazvala je hitnu sjednicu te iste večeri, vršeći pritisak na Zorana da učini sve što je potrebno kako Ivan ne bi odustao od dogovora vrijednog 750 milijuna eura. Stizali su pozivi članova uprave koji se nikad prije nisu raspitivali o pojedinačnom voditelju podružnice, svi odjednom očajni saznati koliko se brzo situacija može staviti pod kontrolu. Zoran je najveći dio te noći proveo na telefonu, odgovarajući na pitanja rukovoditelja kojima je mnogo više bilo stalo do pada dionica nego do djevojčice koja je gledala kako njezina oca optužuju za prijevaru pred punom čekaonicom stranaca. Svima je odgovarao isto, govoreći da je jedini put naprijed potpuna odgovornost, htjeli oni čuti taj odgovor ili ne. Više je rukovoditelja tiho predložilo da se s Ivanom nagodi prije nego što priča preraste, nadajući se da bi privatna isplata mogla u roku od 1 dana ukloniti cijelu stvar iz naslova. Zoran je svaki put odbijao, govoreći im jasno da mu se Ivan Novak ne čini kao čovjek kojeg se može kupiti u šutnju, i da bi pokušaj vjerojatno sve pogoršao za sve uključene. Interna istraga pokrenuta idućih dana otkrila je obrazac mnogo veći od jednog poslijepodneva u jednoj podružnici. Dijana je imala dokumentiranu povijest zamrzavanja ili odbijanja računa pripadnika manjina i klijenata nižih prihoda,
a ranije podnesene pritužbe tiho su odbačene od strane rukovodstva podružnice mnogo prije nego što je Ivan uopće ušao kroz ta vrata. Istražitelji su pronašli barem 10-ak ranijih pritužbi koje su ležale neriješene u starim spisima. Svaka od njih zatvorena bez ikakvog stvarnog razmatranja. Zaposlenici koji su o njezinu ponašanju šutjeli godinama odjednom su se našli u situaciji da moraju objasniti zašto ništa nikad nije poduzeto. Neki su priznali da su pretpostavljali kako se pritužbe rješavaju na višoj razini. Drugi su priznali da su se jednostavno bojali izgubiti posao ako propitaju odluke voditeljice pred upravom. Jedna bivša blagajnica koja je podružnicu napustila prije gotovo 2 godine ispričala je istražiteljima da je prijavila incident gotovo identičan Ivanovu, koji se ticao starije klijentice čiji je račun Dijana zamrznula bez objašnjenja. Ta je pritužba, kao i ostale, zatvorena u roku od 1 dana bez daljnjeg poteza, zakopana u spisu koji nitko nije imao razloga ponovno otvoriti sve dok ček od 5 milijuna nije završio rastrgan na istom podu čekaonice. Ono što je počelo kao pogreška jedne voditeljice ubrzo je postalo dokaz da je cijeli sustav godinama dopuštao diskriminatorno ponašanje bez ikakve provjere. Unutar 48 sati policija je službeno zaključila slučaj, potvrdivši da nije bilo ni prijevare ni prijetnje s Ivanove strane i zabilježivši da je Dijanina prvotna prijava od samog početka bila lažna. Malena mjera službenog opravdanja koja je učinila malo da poništi ono što je Ana već vidjela. Dijana je izgubila posao i sada se suočavala s mogućnošću gubitka bankarske licence, uz parnicu zbog diskriminacije i formalnu optužbu za lažnu prijavu policiji. Odvjetnici koji su zastupali nekoliko njezinih ranijih klijenata počeli su se javljati unutar nekoliko dana, pitajući imaju li oni sada osnove za tužbu, sada kad se njezina povijest napokon istražuje. Banka je bila na rubu gubitka najvećeg financijskog dogovora u svojoj povijesti. I na trenutak se činilo da bi cijela podružnica mogla propasti pod težinom jednog rastrganog čeka i svega što je on razotkrio ispod površine. Analitičari su javno nagađali može li banka Sloga preživjeti gubitak dogovora s Novak Kapitalom. Povrh već rastuće reputacijske štete, koja se širila svim većim medijima, Ivanov telefon te prve noći nije prestajao zvoniti, ispunjen porukama novinara, odvjetnika, pa čak i nekoliko dalekih poznanika koji ga nikad prije nisu nazvali, no odjednom su htjeli znati je li glasina istinita. Pustio je gotovo svaki poziv na govornu poštu. Radi je birajući sjediti s Anom i pustiti da buka izvan njihove male kuće u Lipovom dolu ostane točno ondje gdje joj je i mjesto, s druge strane vrata koja te večeri nije planirao otvoriti. No najoštriji udarac nije došao od uprave, odvjetnika ili novinara koji su tražili izjavu. Došao je od Ane kasnije te večeri, dok je sjedila nasuprot ocu za kuhinskim stolom, čeprkajući po večeri za koju nijedno od njih dvoje nije imalo teka. Podigla je pogled prema njemu i upitala bi li se itko ispričao da nisu otkrili da je bogat. Ivan je spustio vilicu i dugo gledao svoju kćer, tražeći odgovor koji ne bi zvučao kao laž. Nije imao odgovor za nju. Bio je oslobođen jer je slučajno posjedovao moć koju većina ljudi nikad neće imati. No dok je sjedio ondje s kćerinim pitanjem koje je visjelo u zraku između njih, shvatio je da tisuće drugih ljudi svaki dan ulaze u banke poput te, bez regionalnog direktora koji stiže na vrijeme da ih nazove gospodinom. Razmišljao je o svim snimkama i naslovima koji su već kružili njegovim imenom, o svim strancima koji su na internetu raspravljali o tome što mu se dogodilo. I shvatio da gotovo nitko ne postavlja pitanje koje je Ana upravo postavila za njihovim vlastitim kuhinskim stolom. Svi su htjeli pričati o čeku. Gotovo nitko nije htio pričati o onima koji nisu nosili ček vrijedan 5 milijuna, ili o onima koji nikad nisu dobili priliku da im ime bude očišćeno u večernjim vijestima. Vani je i dalje mogao čuti kako automobil usporava blizu njihove kuće, jedan od nekoliko koji su prolazili otkako je priča izašla. Vozači su izvijali vratove da uhvate pogled na čovjeka o kojem je odjednom svatko na internetu pričao. Ivan je navukao zavjesu i vratio pozornost svojoj kćeri, jedinoj publici koja mu je ikad zaista bila važna. Po prvi put otkako je ček bio rastrgan, vlastito opravdanje činilo mu se posve praznim i sjedio je s tim osjećajem još dugo nakon što je Ana utihnula, zureći u posljednje neojedene zalogaje na svom tanjuru. Posegnuo je i stisnuo njezinu ruku, nesposoban dati joj iskren odgovor koji je zaslužila,
I nesposoban prestati razmišljati o tome što bi mogao učiniti umjesto toga, odvjetnici su stigli u Ivanovu kuću 3 dana kasnije, odjeveni u odijela koja su djelovala neprimjereno naspram skromnog trijema i limuzine parkirane na prilazu. Došli su s već pripremljenom ponudom, koja je uključivala financijsku nagodbu, javnu ispriku banke i otkaz nekolicini zaposlenika, sve u zamjenu za jedan jednostavan uvjet. Ivan bi potpisao dogovor od 750 milijuna, kako je i planirano, i ne bi više ništa govorio o onome što se dogodilo u podružnici u Lipovom Dolu. Razastrli su papirologiju po njegovu kuhinskom stolu, istom onom stolu za kojim je Ana 3 večeri ranije postavila svoje pitanje, i proveli ga kroz brojke kao da bi sama veličina nagodbe mogla biti dovoljna da se stvar zaboravi. Ivan ih je pustio da završe prije nego što je bilo što rekao. Promatrajući Anu kako tiho radi zadaću u susjednoj sobi, dok odrasli muškarci raspravljaju kako učiniti da javno poniženje nestane iz vijesti, Ivan je saslušao cijeli prijedlog bez prekidanja. Svjestan da bi njegov jedini potpis banku Sloga mogao koštati 100 milijuna eura i okončati više od jedne karijere na vrhu tvrtke. Dio njega htio je otići posve, odvesti Anu daleko od kamera i novinara, i nikad više ne stupiti u još jednu podružnicu Sloge do kraja života. Razmišljao je o Aninu pitanju od te prve noći, onom kojega je pratilo kroz svaki miran trenutak otad. Da nitko nije znao da je bogat, bi li se itko ispričao? Shvatio je da bi kažnjavanje Dijane i pritisak na banku za javnu izjavu zadovoljio njegovu vlastitu ljutnju, ali ne bi učinio ništa za sljedeću osobu koja uđe u banku bez regionalnog direktora koji čeka u blizini da posvjedoči za nju. Razmišljao je i o klijentima koji su stajali u toj čekaonici s podignutim telefonima, snimajući sve, a ne govoreći ništa, i o tome kako je čitava prostorija samom šutnjom lako pristala dopustiti da se nepravda dogodi pred njima. Kažnjavanje jedne voditeljice ne bi promijenilo tu vrstu šutnje. Samo nešto izgrađeno da nadživi naslove možda bi imalo priliku. Razmišljao je i o Damirovu priznanju da je osjetio kako nešto nije u redu, a sebi nije dovoljno vjerovao da po tome i postupi, i o tome koliko bi drugih zaposlenika diljem zemlje vjerojatno nosilo istu tihu sumnju, a da im nikad nije dopušteno da izgovore naglas. Ako banka iz ovog trenutka izađe samo s otkazom jednoj voditeljici, ništa ispod nje zapravo se neće promijeniti. Izazov pred njim više nije bio dokazati da je ček od 5 milijuna zakonit. Bio je dokazati da se moć, jednom dodijeljena nekome tko je znao njezinu odsutnost, može upotrijebiti za zaštitu ljudi koji nikad nisu dobili priliku sami je posjedovati. Ivan je odvjetnicima rekao da će dogovor ostati na stolu, ali je izravno odbio osobnu nagodbu, rekavši im da ga ne zanima da bude plaćen za šutnju. Umjesto toga, iznio je popis uvjeta koji nisu imali nikakve veze s njegovim vlastitim bankovnim računom, a sve veze s onim što će se dogoditi sljedeći put kad netko bez njegova prezimena uđe kroz ta vrata. Svaka bi podružnica prošla neovisnu reviziju diskriminatornog ponašanja, koju bi provodili vanjski istražitelji, a ne vlastiti ured banke za usklađenost. Svaka odluka o zamrzavanju ili odbijanju klijentova računa zahtijevala bi odobrenje drugog voditelja prije nego što stupi na snagu. Klijenti bi imali izričito pravo zatražiti neovisnu provjeru kad god dođe do spora, umjesto da budu prepušteni na milost i nemilost prosudbe jednog zaposlenika. Zaposlenici koji prijave nepravilnosti bili bi zaštićeni od odmazde, uvjet koji je Ivan izravno tražio zbog onoga što je vidio da se dogodilo Mariji usred te čekaonice. Osoblje na terenu, uključujući zaštitare poput Damira, prošlo bi obuku o tome kad i kako propitati naredbu koja je očito pogrešna, umjesto da je slijepo slijedi samo zato što dolazi odozgo. Sigurnosne snimke i transakcijski zapisi više se ne bi mogli brisati nakon što je pritužba protiv zaposlenika podnesena. Prava klijenata bila bi javno istaknuta u svakoj podružnici, na jednostavnom jeziku koji svatko može pročitati dok čeka u redu. Banka bi bila obvezna javno otkriti kako je postupila sa svakom ranije zanemarenom pritužbom, uključujući one već zakopane u starim spisima prije nego što je Ivan ikad ušao kroz vrata podružnice u Lipovom Dolu. Naposljetku, banka Sloza financirala bi trajan program financijske pomoći za obitelji samohranih roditelja, pokrenut upravo onim novcem koji je nekoć bio rastrgan na podu čekaonice. Uprava se u početku opirala, tvrdeći da neki uvjeti daleko nadilaze ono što bi jedan incident zahtijevao.
No s dogovorom i ugledom tvrtke koji su visjeli o koncu, nisu imali mnogo prostora za pregovaranje. Zoran je sjedio kroz veći dio tih pregovora osobno, više puta podsjećajući upravu da bi trošak odbijanja Ivanovih uvjeta gotovo sigurno nadmašio trošak njihova prihvaćanja. Unutar tjedan dana svaki je uvjet prihvaćen i uveden u konačni ugovor, uz javni raspored za svaku promjenu koja stupa na snagu u svakoj podružnici regije. Dijani je bankovna licenca trajno oduzeta, a sada se suočavala i s parnicom zbog kršenja građanskih prava, uz optužbu za lažnu prijavu policiji. Zaposlenici koji su pomogli zataškati ranije pritužbe protiv nje stavljeni su pod formalnu reviziju, čime je zatvoren obrazac šutnje koji ju je štitio dulje nego što je trebao. Damir je vraćen na posao čim je istraga potvrdila ono što je snimka već pokazala, da nikad nije upotrijebio silu prema Ivanu i da ga je pustio istog trena kad mu je rečeno. Uveden je u upravo onaj program obuke koji je Ivan tražio, učeći uz drugo osoblje kako prepoznati i odbiti naredbu koja prelazi jasnu granicu. Kad je ponovno vidio Ivana nekoliko tjedana kasnije, tiho mu se ispričao, priznajući da je žalio što nije ranije povjerovao vlastitom instinktu umjesto da čeka nečije dopuštenje da učini ispravnu stvar. Ivan mu je rekao da nema više za što se ispričavati, da se jasno sjeća kako se Damirova ruka nikad nije stegnula oko njegove i kako ga je pustio istog trena kad je Zoran progovorio. Bila je to mala razlika, ali ona koju je Ivan nosio sa sobom otad, i htio je da Damir zna da nije prošla neprimjećeno. Marija je zadržana i unaprijeđena u pomoćnu voditeljicu podružnice, novu ulogu u kojoj je vodila uvođenje programa obuke za blagajnike diljem regije. Sve zato što je bila jedina osoba u toj čekaonici voljna progovoriti dok su svi ostali šutjeli. Ivan joj se osobno zahvalio prije nego što je tog dana napustio podružnicu, rekavši joj da je njezina spremnost da naglas kaže nešto vjerojatno bila važnija nego što je u tom trenutku shvaćala. Banka je izdala zamjenski ček nakon što je izvorni službeno poništen i Ivan je novac podijelio točno onako kako je oduvijek planirao. Polovica je otišla u fond kojim je osigurao Aninu budućnost. Druga je polovica postala početni kapital za stipendiju Novak za samohrane roditelje. Program stvoren da podrži djecu majki i očeva koji sami odgajaju djecu, onako kako je on nekoć činio. Ivan je inzistirao da se prvi krug stipendija dodijeli upravo iz podružnice u Lipovom dolu, iste zgrade koja mu je nekoć odbila povjerovati da ondje pripada. Mjesto koje je njega i njegovu kćer nekoć otjeralo sada je postalo mjesto zaduženo za dodjeljivanje prilika obiteljima koje su vrlo nalikovale njegovoj vlastitoj. 3 mjeseca kasnije, Ivan i Ana ponovno su prošli kroz ista staklena vrata. I dalje je vozio isti automobil i nosio istu jaknu, ne želeći ništa mijenjati kod sebe samo zato što je svijet nakratko odlučio da njegov izgled znači više nego što bi trebao. Ana ga je držala za ruku na isti način kao onog prvog poslijepodneva, iako ovaj put u njezinu stisku nije bilo napetosti, samo lagana udobnost djeteta koje hoda pored oca na običnom zadatku. Banka je međutim izgledala drukčije na načine koji su nadilazili svježi premaz boje ili nove natpise. Djelatnica ih je pozdravila čim su ušli, pitajući kako im može pomoći prije nego što je itko od njih dvoje uspio nešto reći. Nitko nije zadržavao pogled na Ivanovu kaputu ili ključevima automobila prije nego što je odlučio kako se prema njemu ponašati. I po prvi put otkako je onaj prvi posjet, Ana nije pitala zašto im nitko još ne pomaže. Nova ploča stajala je blizu ulaza, popisujući prava svakog klijenta jednostavnim jezikom, uz broj neovisne linije za pritužbe koja nije imala nikakve veze s podružnicom samom. Marija im je prišla pozdraviti ih u svojoj novoj ulozi, spomenuvši da je prvi krug obuke osoblja već proveden diljem cijele regije i da su rani odzivi iz drugih podružnica bili bolji nego što je itko očekivao. Damir je stajao blizu vrata u uniformi i kad je ugledao Ivana, uputio mu je malen, iskren kimaj, daleko od napetog oklijevanja kojeg se Ivan sjećao od prije 3 mjeseca. Nijedan od klijenata koji su nekoć stajali snimajući podignutim telefonima nikad se nije vratio u tu podružnicu. I Ivan je primijetio njihovu odsutnost, a da nije morao ništa o tome reći, razumijevajući da neke vrste šutnje jednostavno biraju ostati skrivene umjesto da budu suočene. Mala ploča na zidu nosila je ime novog stipendijskog fonda. Za jednim šalterom mlada je majka otvarala sinu prvi štedni račun, ne susrevši se s ni malo sumnje s kakvom su se Ivan i Ana suočili istog poslijepodneva 3 mjeseca ranije. Nitko nije propitivao pripada li ona ondje,
Ana je promatrala prizor dugi trenutak prije nego što se okrenula ocu i upitala je li to razlog zašto nije jednostavno zatvorio banku nakon svega što se dogodilo. Ivan je razmislio prije nego što je odgovorio, birajući riječi pažljivo, jer je htio da ih ona zaista razumije, a ne samo čuje. Zatvoriti vrata je lako, rekao joj je. Otvoriti ih za sve je teže. Ana je polako kimnula, onako kako je to činila kad je neku ideju vrtjela u glavi umjesto da je jednostavno prihvati. Pogledala je natrag prema mladoj majci za šalterom, zatim opet prema ocu, kao da mjeri razmak između straha kojeg se sjećala od prije 3 mjeseca i mira koji je sada promatrala kako se odvija pred njom. Prije nego što su otišli, Ivan je dopustio Ani da preda samo prvo stipendijsko pismo mladom učeniku kojeg odgaja samohrani otac, promatrajući lice svoje kćeri dok je po prvi put shvaćala da nikad nije bilo 5 milijuna ono što ga čini važnim. Ono što je bilo važno jest da imao moć tražiti osvetu, a odabrao je umjesto toga pobrinuti se da se sljedeća osoba koja prođe kroz ta vrata osjeća kao da ondje pripada od samog početka. Otac i kći izašli su zajedno, konačno nastavljajući planove koji su bili prekinuti 3 mjeseca ranije, stanka u knjižari, pa večera u slastičarnici na Ilici. Da ste stajali u toj čekaonici onog dana kad je sve počelo, biste li ostali tiho iza podignutog telefona? Ili biste bili prvi koji bi stao u obranu oca i njegove kćeri? Čovjeku nikad ne bi trebalo 5 milijuna da bi ga se tretiralo s osnovnim poštovanjem. Ivan nije pobijedio onog dana kad ga je Dijanin nadređeni prepoznao kao moćnog ulagača koji stoji u vlastitoj podružnici. Prava je pobjeda stigla tek kad je tu istu moć iskoristio kako bi osigurao da se sljedeća osoba koja prođe kroz ta vrata tretira pošteno, bez obzira tko je, što nosi ili koliko novca sa sobom donosi. Ako vas je ova priča dirnula, pretplatite se za više sadržaja i ponesite tu istu poučku sa sobom sljedeći put kad se nađete u prostoriji u kojoj netko drugi biva podcijenjen.